Žice, taj strašno napravljeni film meni je još i sad najdraži. A Vik? Ja baš volim ići u kino. Bilo bi divno boriti se protiv nasilja, laserskim mačevima spašavati svemir. Pitam se kako bih rješavao situacije kao spašavanje svemira. U jednom malom gradu nadutoga grimiznog mačka znjećio je glasovi. Užasno zlo zvijezdanog svijeta crni odvjetnik traga za princezom Opsežnom. Ona je pobjegla s projektima njegove strašne građevine, zvane Udar sudbine i s najdražim mu receptom za vafle. Ta bi informacija mogla izmijeniti tok slobode na zvijezdanom putu. Budala je ne. Princeza Opsežna pobjegla vam je svojim zlonamjernim planovima. Naći ćemo je, gospodaru crni odvjetniče. Preuzimam puno odgovornost za njezin bijeg. Onda ćeš i platiti svoju glupost. Molim vas, vaše okrutnosti, bit ću bolji. Ne to, molim vas, sve samo ne to, ne. Za tebe je prekasno. Ja te optužujem. Ajoj, ne. Vi ostali, nađite princezu ili se vidimo na sudu. Poslušaj me, vrijedna sušilica rublja. Moraš predati ovu poruku Rikardu van Šmelmu. Sudbina cijelog svemira ovisi o tome. Moram učiniti još jedan krug, gospođo. Imam mnogo ručnika i teške posteljine, nemojte zamjeriti. Rikard je na planetu Zagadija. Moraš ga naći i predati mu ovu poruku, samo njemu. Ja sam samo sušilica, gospođo, nisam baš neki junak. Probajte niže soda aparat, možda bi on mogao. To sam da je nedavno spasio školski autobus pun jaraca od... Sretno! Ja zaista nisam za te stvari. Kumbaja, premda je moj planet zagadio veličanstveni lijep, čeznem za pustolovinom. Zaželi mi želju baš kad zvijezda pada, možda je ugledam put k uzbudljivom životu. Evo jedne. O, kakva sreća. Želim da me ideja kako napustiti ovaj planet udari ko cigla. Ovdje je puno vlažnih ručnika. Otkud si ti došao? Možete li mi pomoći, gospodine? Imam vrlo mnogo rublja, a poslali su me prekovremeno naći nekog Rikanda van Šmelma. Rikanda van Šmelma? Kumbaja, ja ga poznajem. Pravi pustinjak, živi u pustinji i pravi kipove od ušnog mozga. Nadaren je. Da, možete li me odvesti k njemu? Da, uvijek je dobro pomagati. Molim te, van Šmelmo, moraš me spasiti. Ja patim! Ne mogu dalje. Rikard van Šmelmo? To je jasno li van Šmelmo? Moš mislim, hoćeš kupiti vaštene figure? Ne, mudrače, ovdje sam zbog spasa svemira. Da, svi gledaju, nitko ne kupuje. Molim te, veliki Rikard van Šmelmo, poslušaj poruku ove sušilice. Ko? Stavi je s drugima. Ti radiš ovdje? To je princeza Opsežna. Kumbaja, strašna, zar ne? Da, zaista je debela. Ova sušilica sadrži tajnu crnog odvjetnika o udaru sudbine, kao i njegov recept za vafle. Tajna je u hlačama, u desnom prednjem džepu. Planove moraš dostaviti vođama pobune. Preprogramiraj sušilicu da osuši rublje. Pomozi nam, Rikarde van Šmelmo. Kumbaja, moraš joj pomoći, Rikard van Šmelmo. Mi joj moramo pomoći, Supervik. Moraš mi se pridružiti u spašavanju svemira. Ali ja sam mačić s malog planeta, pa što ja znam o borbi s crnim odvjetnicima? Moram te naučiti osnovnom načinu, hladnokrvnom i okrutnom načinu. Okrutnome? Tu nevjerojatnu tajnu moć, snagu i znanje. Pa ima samo nekolicina u cijeloj galaktici. I ti ćeš me tome naučiti. Za 10 minuta. Ako
idemo u borbu s crnim odvjetnikom. Trebamo brzi zvijezdani brod i brzog pilota, svemirskog gusara. Ma gdje na cijelom planetu zagadija naći okrutnog svemirskog gusara? O. Eto vidiš, Perajko, s tobom i tvojim brodom Falcon mogli bismo osloboditi princezu i spasiti cijeli svemir. Perajko kaže da u svemiru nema toliko blaga da bi riskirao svoj i moj život u akciji osuđenoj na propast. Slažem se s njim. Baš šteta da nam pomognete. Dobili biste 2 karte za priredbu Medvjedić na ledu. Princezo opsežna. Ja sam Super Vik, došao sam vas spasiti. Au, hvala Bogu. Nisam više mogla izdržati. Samo čas. Okej, idemo. O, junak. Zar nećeš s nama uništiti odvjetnikov udar sudbine i spasiti cijeli svijet nevolje samovlade? Pa svi bi bili sretni i slobodni, živjeli u miru i blagostanju. Voljeli bismo, čovječe, ali moramo krenuti. Medvjedići igraju na Zoltarijanu Skorčija, 11 svjetlosnih godina odavde. Moramo otići. Kasnije, čovječe. Bog! Princeza Božica, zapečatili smo ulaz u tunel kako ste naredili. Nitko neće ući. Ni izaći. Čovječe, zatvorili su vrata. Sretno ti, Super Vik. Tebi i trupama. Nećemo zaboraviti vašu žrtvu, junačka djela i čast kojom ste položili živote za... Oprostite, princezo, sad ste izvan domašaja. Zaista? Pa dobro, sad je serija. Pogledaj, to mjesto građevina je užasna, baš užasna, užasna. Kapetane Super Viktore, u stupici smo, svuda u okolo su carski lovci, mašnice, nadjačali smo. Tako je, no ne bojte se, hrabri borci. Moramo dalje za sve pobjeđene promicati vrijednosti mira i boriti se protiv tog užasnog galaktičkog zla. Tko je sa mnom? Mi smo medvjedići. Vruće, topim se u ovom kostimu. Ne osjećam pluća. Čoveče. Zakočio nam se batač projektila vrijeda sušilice. Različi nas, što ćemo? Pokušavam nešto, mislim što ja ovdje radim, ja sam samo sušilica. Imam te, Viktore. Ko je vrag? Kumbaja, došli su nas spasiti, bravo kapetani Zupko! Bravo, koješta! A pa tebe smo ciljali, Viktore! A ona priredba na ledu, odvratno, čovječe! Lijepo, tako lijepo. Što li to sve znači? Kako da znam, ja sam samo sušilica, shvaćaš? Pitaj me za rublje.